Dobar dan, hajdučki puče i dobrodošli u najavni video za večerašnju utakmicu. Hajduk Rakov u 9 sati, stadion Poljud. Eto, kao što znate, Hajduk je na korak do plasmana u ligašku fazu takmičenja u konferencijskoj ligi. Slijedimo prvo poluvrijeme dvomeća sa poljskim Rakovom, a Poljaci dobro znadu po meni da na Poljudu ne pobjeđuje uvijek onaj koji je bolji na papiru, kao oni su kao na papiru neki 55-45, nego na Poljudu pobjeđuje onaj tko ostavi srce na terenu uz podršku navijača na stadionu. Evo, tako bi ja nekako i najavio utakmicu. Poljaci, nešto o njima reći, Poljaci imaju odličnu tranziciju, čvrstu obranu, mada to nisu pokazali u svom prvenstvu, imaju u 3 utakmice 3 poraza, nisu pokazali neku čvrstu obranu, ali za razliku od domaćeg prvenstva u Europi su dobri. Znači, baš su dobri u Europi, a očito zato pati domaće prvenstvo, mada su i odgodili utakmicu i pripremali se za Hajduk. Jasan im je cilj koji nama prolaze u konferencijsku ligu, pa možemo još nešto o Rakovu reći, recimo Rakov je ekipa koja, to se primjećivo, strpljivo čeka pogrešku protivnika, a njihovi prekidi su im najjače oružje. To ja mislim i Gonzalo Garcia spomenuo. Znači, prekidi njihovi su najjače, daleko najjače oružje. Istina da su dobri u tranziciji, sve to stoji, ali prekidi. Tu moramo jako biti koncentrirani, jako paziti. Znači, Hajduk će zato morati biti maksimalno koncentriran svih 90 minuta. A ključ uspjeha, kako bi rekao, leži u kontroli sredine terena i brzim krilima koje moraju razvući poljsku obranu. Svaki duel bit će presudan, a svaka oduzeta lopta protivniku prilika za brzu tranziciju Hajduka. Znači, odmah istisniti, odmah da znadu gdje su došli. Znači, očekuje nas pravi, rekao bi, taktički rat na terenu, ali i gromoglasna podrška sa tribina Poljuda, gdje će igrači Hajduka dati, siguran sam, sve od sebe za pobjedu. To sam siguran. I naravno, dok ovaj video napravim, isključujem mobitel, internet inače nema, samo na mobitelu. Sve se isključuje i putuje se. Pa idemo mi još to malo nešto obraditi. Kao što sam rekao, što se tiče Poljuda, Hajduk ima ono što Poljaci nemaju. 12 igrača na tribinama i taj huk sa Poljuda koji tjera u strah, u kosti svakom gostu. Više od 30.000 srca kucat će kao jedno, to vjerujem i to znam i to osjećam. A nevjerovatna energija, ta energija sa tribina nosit će sigurno igrače i siguran sam od prve sekunde da će to ponesti igrače. Eto, jedva čekam i vjerujem u pobjedu.
Sad malo ovoga, da vam kažem, mada to već otprilike možeš znati, ali ću podsjetiti, šta donosi pobjeda? Šta donosi ulazak u konferencijsku ligu? Mislim da se to ne može dovoljno naglasiti koliko je današnji susret važan za Hajduk. Ova utakmica može biti svojevrsna prekretnica i dodatni motor za izvlačenje iz financijskih problema. Znamo da nismo neki u financijskom skrasnom stanju. Ovo bi nas, mislim, dosta izvuklo. Jer ukoliko Hajduk prođe ligašku fazu, znači u ligašku fazu, znači ako pobjedi Rakov, a vjerujem da bude bacio Rakov, tamo gdje mu je mjesto, na zadnje mjesto Poljske lige, samo od UEFA-inih nagrada može Hajduku prihoditi između 4,5 i 7 milijuna eura. Ovisno normalno o rezultatima i daljnjem uspjehu. I u tom slučaju nas čeka minimalno još 3 domaće utakmice u toj ligaškoj fazi, što donosi dodatne prihode. Znamo čega i da sad ne nabrajam. I tu se može slobodno reći da ovaj dvomeć sa Rakovom Hajduku vrijedi između 7 i 10 milijuna eura. Znači, ovaj dvomeć. Od toga bi zaradio prilike u ligaškoj fazi. Sad neću ići u to, Bilić, on je stručnjak kao za financije, ali financijski stručnjak. Sad, osim novca, šta još nam donosi? Donosi nam i jači europski koeficijent. Znači, svaka pobjeda toliko, svaki nerešen toliko. Što bi značilo u budućnosti da bi se lakše dokupali novih ligaških faza nekog europskog natjecanja, ali tako? Sve jasno, kao dan. I s time bi, s tim nekim financijskim stvarima i ovim onime bi završio i rekao bi 3 sata kreću se, zato danas trebamo svi kao jedan pružiti podršku i pozitivnu energiju našoj ekipi, našem Hajduku, našim Hajdukovcima na terenu, upravi i svima danas pružiti podršku. Vrijeme je za nogometne heroje na terenu što se tiče igrača. Vrijeme je i vama da budete naši nogometni heroji na terenu. Vrijeme je da Split napokon proslavi veliku pobjedu. Srce će kuća za Hajduka. Ko jedno srce za Hajduka ćemo biti, ko jedno srce. Hajduk živi vječno, Bog i niko više. Sretno Hajduče! Živjeli vi meni, ljudi moji. Možete slobodno napisati vaše mišljenja u komentarima. Ko nije, neka se pretplati, like bacite i to je to. Hajduk živi vječno, a nama kako bude. Ajmo ljudi, idemo na utakmicu. Pozdrav svima.